Uspješan start, vidjet ćemo sada Sloboda, AS Dinamo, Agrom, Slavonija, Mladost, odnosno AS2, izuzetno zanimljiva utrka. Prošle godine rekord prvenstva štafeta Dinama, Kapan, Trg, Banović, Brljac, utrčali su 46-22. Sada su tu gotovo identičan sastav, jedino je tu Rea Bubala, ali tu ide i štafeta Agrama i štafeta Slobode, gdje su sestre Koštak i Dora Andrulić za Dinamo Zrinjevac, poslije ide Veronika Drljačić, Agrom ide ovdje, posljednja izmjena, ide Eva Mačković, Agrom već ovdje ide, sad borba ovdje za drugo mjesto, Agrom i daleko napred, Drljačić ide na drugo mjesto, Sloboda na treće, Agrom će biti prvi, da vidimo samo svojim rezultatom, da li će to biti novi rekord prvenstva, da! 46:00, novi rekord prvenstva Hrvatske za 22 stotinke.